Aleks Prpić, živim u Opatiji, 18 godina imam, u srednju školu, gimnaziju u Rijeku, 4. sam razred. Super. Aleks, ovu mini kampanju radimo kako bismo informirali mlade o savjetu mladih, o novom pozivu za članove, za naredni mandat od 3 godine. Jesi kad čuo za savjet mladih u Opatiji? Pa iskreno, baš i nisam. Ja bi znao otprilike na šta te podsjeća kad kažem savjet mladih, na šta prvo pomisliš? Pa ajmo reći možda da mladi pomažu mladima u Opatiji, da ih informiraju, možda ih uključuju u neke sadržaje. Super. Evo kratko za potrebe informiranja. Ja ću reći da je savjet mladih jedno savjetodavno tijelo gradskom vijeću kojeg čini 7 predstavnika, odnosno 7 članova ili članica i koji onda predstavljaju interese mladih u procesima odlučivanja i nekako su spona između mladih u Opatiji i gradskog vijeća i tako informiraju mlade i savjetuju o nekakvim važnim pitanjima za mlade. Pa sad kad čuješ tu definiciju, jel bi rekao, jel to nešto za tebe, jel bi se prijavio? Pa, iskreno možda ne bi, ali mislim da imam možda prijatelja za to, ali vidjet ćemo. Moram se s njim malo popričati s njim, pa možda ako se ja ne želim prijaviti, da se on prijavi, pa u krajnjem slučaju da mu ja pomažem, ali vidjet ćemo. Moramo malo ispričati o tome, ali vjerojatno ću biti zainteresiran.